Večeras je mala ponoć, jer je, ja bih rekao, mali Božić. Ista je kulisa, ista stvarnost, isti anđeo Gabriel, isti navještaj, slično ime Isus i Ivan, i ista majka je uzela Ivana i oprala ga u prvoj vodi. Važna djevica Marija. Pa mogu slobodno reći, na dobro vam došlo rođenje Ivana Krstitelja. Ovaj večerašnji događaj koji je, evo, preteča. Imam pravo jer si preteča. Imam reći da je ovo mali Božić, mala ponoćka večeras, i da je mala i razlika koju je dragi Bog htio napraviti, evo, upravo između ova dva velikana, sina svoga i najvećeg rođenog od žene. I nema tu dvojbe i nema greške, nećemo nimalo pogriješiti ako se Ivan upravo večeras tako i obratimo. Ja večeras htio bi malo dotaknuti ono zbog čega je se on rodio. Ja sam više puta znao reći, kad bi ti se sad ukazao anđeo kao ono Zaharij, anđeo Gabriel, pa te upitao, od svih tvojih misli kojih je tvoja glava puna, izaberi samo jednu i ostavit ću ti je. Sve druge ću ti izbrisat da ne postoje. Šta bi ti izabrao? Misao je najveći čin u svemiru. I većeg čina od misli nema. Misao u sebi sadržava razum, volju, svijest. To troje čini dušu, ili se skraćeno kaže ja. E taj ja, koji si također i ti, da bi izabrao jednu misao, i zato se upravo Ivan rodio, i vidjet ćete da je trebao se roditi i da se mora ponovo roditi, jer misao, ako hoćeš na Boga, trebala bi ostati u svim našim glavama. Falio je netko ko neće u sebi imati ništa drugo, nikakve druge misli, nikakve druge želje, nikakvog drugog cilja, osim što će stalno misliti na Gospoda. Zašto je potrebna misao na Boga? Misao na Boga je potrebna zato što, pogotovo u današnjem vremenu, kad čovjek misli na Boga, budi siguran da će se roditi svetac. Zaharija, čitav si život mislio na me. Molitva ti se uslišala. I šta se može roditi kad ti misliš na dragoga Boga? Može se roditi samo neko ko je jednak dragom Bogu. E zato se on rodio. I bio je sav po sebi misao na Boga. Ništa na njemu nije bilo od misli na ovaj svijet. Kako to lijepo napisa Sokrat. I to je najljepša definicija misli na Boga. Kaže, kad su sudili Sokrata, pa reci ti nama, imaš li jednog svjedoka da ne kvariš našu mladež i da si nam govorio istinu, pa ćemo te osloboditi. A on kaže, da istinu govorim svima, za svjedoka prizivam ja siromaštvo svoje. Misao na domovinu rađa heroja, rađa mučenika.
Misao na domovinu rađa našoj djeci budućnost i buduće dane na onom mjestu koje im njihovi očevi nam riješe. Zato nama danas nedostaju upravo ovi koji misle na Boga i misle na domovinu. Misao na se, to je ono što, braćo, se dogodilo našem hrvatskom narodu. Rađa mitom, rađa korupcijom, rađa nepravdom, rađa laži. I zato nama treba netko ko misli na Boga. I mi, Franjevci, zaboravili smo tu misao. Kad misliš na Boga, nije ti više važno gdje si, kako ti je, s kim si, koliko si, šta si, ništa nije važno. A kad mislim na se, sve mi je bitno. I s kim ću, i dokad ću, i kako ću, i sutim ću, milijun pitanja ima u mojoj glavi. I ništa nas nije razbilo ko ta prokleta misao na nas. Pazi, gledaj ti da imaš ti. Odeć dijete naše učimo da se izmakne, okreni se u stranu dok sendvič pojedeš. Pa se onda vrati u igru sa kolegama svojim. Pa zar nam to, braćo, nije sve u svemu? Zato nama treba neko. Kad misliš na Boga, pogledaj, jedna ti misao u glavi. Misliš na Boga, a sudac si. Ako ćeš suditi pravedno, ako si radnik, kako ćeš raditi, a misliš na Boga? Pošteno i na vrijeme. Ako misliš na Boga, a majka si, kako ćeš odgajati? Tvrdo, iskreno. I uvijek ćeš tražiti krivnju najprije u svog djeteta, a onda ako teko drugih. Ako si otac, e onda, a misliš na Boga, nećeš se na putu zadržavati do kuće. Ako si mladić ili djevojka, a misliš na Boga, ne bojimo se mi za te kad odeš ili u bijeli svijet ili do prvog tu kafića. Ne bojimo se mi za te. Zato nama treba danas novih Ivana. Pa ako budemo mislili na Boga, dragoga Boga, kako je on to mislio? Nije mislio na sebe. Pa sjetite se kako je sin Boži ga podigao u njegovom dostojanstvu. Pa kaže ovako, nema većeg rođenog od žene od Ivana Krstitelja. Pa ipak i najmanji u kraljevstvu nebeskom veći je od njega. A šta u prevodu, šta bi to značilo? To znači ovo. Sve, braćo, što se množi s vremenom, ništa je. Sve što se množi, to kuće, to vlast, to 3-1, sve što se množi s vremenom, ništa je. Samo ono što se množi s vječnošću, nešto je. Uzmi, kad kaže Isus, i najmanji u kraljevstvu nebeskom veći je od njega, to znači, kad bi ti unio za nagradu svoj najveći mučenički život, kad bi za nagradu dobio kap vode, zrno zemlje i jednu zraku sunca. Samo to za nagradu od Boga što si na zemlji Ivane živio tako sveto, čestito, jednostavno. Znate vi, kad se to množi svjetlošću jedna mrvica zemlje, znate li vi da je to više nego sva zvježdja? Kad bi množio jednu kap, ne može ta voda stati na sve planete i sve zvjezdane sunčeve. Ne može sustave, ne može stati kad bi jedna zraka, to je sjajnije od svih zvijezda jer se mala stvar množi sa beskonačnim. A što se množi s vremenom? Braćo, to je puno crvi. Ivan je to znao. Pa nije htio imati ni hrane, nije ni kruha običnoga jeo. Ništa nije jeo. Nego ako bi divlji med i skakavci bija Bogu hrana, za njega komad suha kruha bijaše luksuz i gozba. Pa ipak, pogledajte ovoga dičnoga sveca komu danas rođendan slavimo i mali Božić.
Koliko je on nama potreban. Potreban je samo jedan. U Hercegovini čitavoj ko neće misliti na se da pođemo za tobom. Ima li ikoga komu je draži svatko nego on sam sebi? Nama, braćo, događa se svakovrsno zlo. Samo zato, pogledajte njega. Njega je Herod, zbog Herodijade, pokušao, dakle, najprije utamničiti, oduzet mu, a onda mu posjeko glas divni. Evo jaganjca Božjega, zamisli na što je on, zašto je nam svojom sabljom zamahnuo, da ta sveta usta, svete usne koje su uprle prstom, evo onoga koga čekaju vremena i vjekovi, da se to posjeće. A pogledajte malo, kako je čovjek lud i kako su vremena su luda. Hajde, evo jedno obično pitanje. Kad bi sve, ja se tako rugam, kad bi sve matematičare ovoga svijeta zatvorili i pogubili, koliko bi bilo 3 plus 3? 5, 6. Pa kako to, a nema više jedan živjet? To je jače od života. Božji zakon je, djeco, jači od života. Možete ubiti sve svećenike, možemo pobiti sve pape, sve biskupe, kardinale, ali će opet Božji zakon ostati pošten. Njemu ne možete staviti lagum, srušiti ga. Gdje možemo izglasovati da 2+2 nije 4, da sutra bude kiša, ajmo din truke večeras, ajmo din ruke pa će biti kiša. Evo i ko će biti kiša. Ne budite ludi. Dakle, protiv Boga se glasovat ne može. Oni u parlamentu će biti truke protiv života. Ko primi jedno ovako ime, mene prima. Ko prezre jedno od ovih mojih najmanjih, bolje bi mu bilo da se ni rodio nije, da slinski kamen u sebe skrovali u more. Ko sablazni jednoga od ovih, pa koje su prijetnje izrečene? Pogledajte kakvi su naši parlamenti, koja je poruga. A upravo se Ivan podigao protiv takvih vlastodržaca. Upravo on je znao i onda je govorio, vi koji ste carinici, nemojte uzimati više nego. Pogledajte koliko se pljačka ovaj narod. Pogledajte samo malo, raznim nametima, raznim cijenama. Pogledajte kako je u samo zadnjih godinu, dvije dana sve je otišlo 50 i više posto. Pogledajte malo kako se plaćaju radnici, kako se izrabljuju pojedini radnici, kako pojedini radnici izrabljuju i potkradaju svoje poslodavce i tako redom i tako redom. Samo jer nema Boga u srcu mome. Pa ja ću bolan umrijet od gladi, od žeđi, od tame, kao što je Ivan svoju glavu spustio na panj, ali nemoj ići protiv Gospoda. Nemoj, jer protiv njega se rat dobit ne može. Zato, braćo, molimo s našim obiteljima, nemojmo se nikad umoriti upućivati naše molitve, naše usrdne vapaje, kako je to učinilo njih dvoje, Zaharija i Elizabeta. Pa kako Bog skući, pa kako ga Bog smjesti, pa koju gromadu od njihove molitve odlomi, a oni jadni sve misli, ko što svako od nas misli, evo postim, evo molim, evo i činim, evo pokušavam na sve moguće načine, pa ipak mi se ne događa ništa, to je laž. To je laž. Bog kad hoće nešto veliko učiniti, onda gruđa dan tvoj na dan, molitvu na molitvu, da istoga isveše gromadu, katedralu, da istoga isveše čovjeka dostojna njega samoga. Zato, braćo, zašto ti, Isuse, sine Davido, nisi? Zašto ti nisi? Pa kako ono onako uskrisi Jairom ćer? Pa kako ono onako uskrisi ti, onoga mladića iz Najina? Pa pogotovo kako podiže iz groba svoga prijatelja Lazara? Pa kako njega, koji ti je zaigrao pri tvome dolasku, kako njega ne podiže iz groba? Nego si utekao, tamo veli Sveto pismo, kada povuče se u goru na molitvu, sin Boži.
A zašto nije? Zato što je Ivan bio preteča Hristovu. Eto zašto. Zato što je morao trpjeti i on. Zato što ga Isus htio jednako sebi. I zato što je ga poslao prošlim vremenima i vjekovima koji su ležali u zemlji. Da navijesti, evo za par mjeseci doći će on, komu ja nisam dostojan odriješiti remenje na obući. Adame, Eva, Abrahame, Izača, Jakove, svi koji ste ovdje, evo ga ide za mnom. Samo što nije. Doći će sići i molit ćemo to posle sišao na patao. I tamo ga je Ivan navijestio također. Ja sam onaj koji sam poslan pred njim. Dakle, ništa nema. Bog nije izabrao ni velemožu, nije izabrao bogataša, nije izabrao moćnika, nije izabrao pametna, školovana, izabrao jednog malog seoskog dječačića koji se zametnuo svojim siromaštvom. Samo svojim siromaštvom. I donio nam najljepšu vijest koju je crkva stavila usta svakog svećenika. Da je izgovaramo do konca vjekova, evo jaganjca Božja. Evo onoga koji oduzima grijeh svijeta. Blago nama, svima nama, jer smo pozvani i mi na tu gozbu jaganjčenu. Amen.